Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu i nekaj na vas Boži mir i Boži blagoslov. Nešto malo drugačiji video nego što ste navikli, odnosno jedino drugačije jeste, što mi je gore malo praznije, znate. Ovaj, vi pogodite šta se moglo desiti, recimo da muž kaže da zabuši ovaj, certifikate, a da žena kaže ma jok, daj dvom komponentno ljepilo i to je to, sve što nam je potrebno pukao mi je Berlin. <laughs> moram da kupim novi okvir i moram da uh, ipak zabušim to na zid da ne bi spadalo kako su mi spali si obje. Uh, tako da što se tiče polica malo je, malo je praznije dok slike ne postavimo, odnosno diplome ne postavimo na njihovo mjesto. A do tada... To ćemo danas ako da odradimo, a do tada idemo jedan brzinski video. U stvari, ne znam koliko će biti brzinski, ali zaista osjetim potrebu uh, da se osvrnem na uh, neke stvari. Ne nisam čitala komentari, ne, ne dajem odgovore na a, komentare, već a, jednostavno, pa navikli ste u stvari da Hadžera priča o onome o čemu a, slaboko priča. A, tema je, kao što pretpostavljate, znate, vidite iz naslova, poligamija u islamu. Odnosno, pa rekla bih generalno poligamija. <laughs> ne mora to biti u islamu jer imate mormone, znate, i oni imaju olaj, poligamne brakove. A, ja ću se ipak držati a, svoje poznate tematike. Uh, Islam dozvoljava poligamiju. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže ženite se sa po četiri, sa po tri, sa po dvije i sa po jednom. Uh, ovo sam parafrazirala, dakle nije striktno ovako, ali tu je pojenta uh, ukoliko ćete biti pravedni. Dakle, ovo je uslov za ženitbu poligamnu. Uh, da bude čovjek apsolutno pravedan, kako prema prvoj, tako prema četvrtoj, ukoliko ima četiri. Mislim da vam je jasno zašto su komentari isključeni iz razloga što želim da vam na grub način kaže da nikoga ne interesuje vaše mišljenje, mene ponajmen. Dakle, kada se radi o vjerskom propisu, ko ste vi da kažete ja se ne slažem s tim? Ovo, ja se sada obraćam isključivo muslimanima, dakle ne obraćam se ljudima druge vjere. Uh, dakle, muslimanima se obraćam. Ko si ti da ti kažeš ja se ne slažem sa poligamijom? Ti negiraš Allahov ajet, ti negiraš Allahov propis, ti negiraš svoju vjeru. Dakle, hajmo reći da se ovdje radi o igri riječima. Ne postoji ni jedna žena da se razumijemo kada će reći poligamija. Je, još jedna žena, super, želim da dijeli muža, wow. Ne, neće. Ali, Uh, ja volim svoga muža. Svatam da je poligamija propis. Ali ja ga ne bih mogla dijeliti sa drugom ženom. Tako da ja svom mužu kažem, ukoliko osjetiš potrebu i ukoliko smatraš da možeš da ispuniš uvjete za poligamiju, uh, ja ne želim ostati u ovom braku. To je to. Dakle, to je to. Nema priče dalje. Ne, ne slažem se s propisom. Ja se ne slažem s Bogom. Slažem se sa svakim propisom koji je moj Bog odredio, ali sa ne, neke propise ja izvršavam, neke propise ja ne izvršavam i zbog toga sam čovjek, zbog toga sam grešna. Jeste li ikada ikoga čuli da kaže, uh, ne slažem se što se mora klanjati pet vakata namaza. Evo ne slažem se, ja hoću, ja smatram da se treba klanjati četiri. Ne slažem se što se posti 30 dana ramazano, zavisi, hajde, Mar gore dole jedan dan. Želim da se posti 15 dana niste nikada čuli da se raspravlja o ovakvim stvarima. Uglavnom o čemu se raspravlja jeste upravo ta poligamija i raspravlja se uh, o hijabu. To su, dakle, to uglavnom raspravljaju osobe koje ne mogu da se, da se nose s tim. Dakle, ja ne mogu da ispunim taj propis pokrivanja, dakle, propis hijaba i onda ja kažem pa... to što se baš mora. Jer ima tamo jedan hođa i njegova žena je otkrivena i a.k.a. ne mora. Mora. <laughs> mora. Samo ja sam grešna i ne mogu da stavim maramu. Nazovite stvari pravim imenom. Dakle, poligamija je dozvoljena, ali ja baš i ne mogu da se nosim s njom. Iz tog razloga moj muž zna da ukoliko želi da uzme drugu ženu pored mene, da ja ću tražiti razlog braka. S druge strane, mu punoljetna ženska osoba mora nositi, ali ja ne mogu. Ne mogu zbog posla, ne mogu zbog porodice, ne mogu zbog okruženja, živim u drugoj državi, ne mogu, teško mi, vruće mi, ne znam marama se mora nositi, ali ja sam grešna kada je marama u pitanju i iz tog razloga ja ne nosim. Dakle, zovimo stvari pravim imenom. Što se tiče poligamije kao poligamije? Ja što se, voljela bi da pričam puno više na ovu temu. Voljela bi da napravim jedan serijal, jedno predavanje čitav ovome. Ali ja znam da ste vi tu sada vidite što ima kod mene i samo ću vam malo ostaviti na kraju što ima kod mene. Ali ovaj, želim da se držim, želim da malo popričam, odnosno da imam ovaj monolog jer nećete moći ostaviti komentar baš na ovu temu. Um, što se tiče poligamije u Bosni, znam za dva slučaja poligamnih brakova u kojima su Uh, žene zadovoljne. Znam dva slučaja. Da sam uh, komunicirala sa drugim ženama uh, i da su one, s obzirom da, dakle, sjedim kod jedne <laughs> i ona treba, sjetla je se da dijete treba u školu, ovaj, da, da ili stiže sad sa ekskurzije, nemam pojma i ona ono, jao, nisam mu i zove njega, on se ne javlja. Opet ga zove, on se ne javlja. Uzima, sad, znači, okreće drugi broj, zove ženu. He, jel on kod tebe ne mi se na telefon, mora pokupiti malce iz škole, a ona od tamo govori, bona, petak je džuma, <gasps> jao, znaš, ispušta slušalcu i sad, dakle, vidim da je komunikacija između njih odlična. U ovom slučaju o kome pričam, prva žena je rekla svome suprugu, uzmi ovu ženu za drugu ženu. Neću da sada detaljišem kogod zna ovaj, za ovu situaciju s kojom o kome pričam. Dakle, ovaj brak traje puno, puno godina sigurno 20. A drugi brak što sam isto dakle Maša Tevarekela. Divno. Divno, dakle, divan neki odnos. žene nemaju komunikaciju, nemaju imale su ispočetka, pa su shvatile da je bolje da nemaju, ali što se tiče pravednosti tog čovjeka između prve i druge do, u detalje. Znači u minutu kada ulazi u kuću, on vodi računa kod ove ili kod one Dakle, muškarčina vodi računa i o jednoj i o drugoj. Allah mu je dao i metak, Allah mu je dao vrijeme, Allah mu je dao mogućnosti da ima dvije žene, čovjek se počastio, što da ne. Ostali slučajevi, poligamni koji ja poznajem, uglavnom je druga žena ta koja ispašta. Znam, zaslužila je, što je pristala da bude druga žena, sad ćete zadržati mišljenje za sebe, Ovaj, Uglavnom je druga žena ta koja uh, uh, ispašta. I pf, ono što ja znam, znam samo za jedan slučaj. Da je zbog poligamnog braka čovjek ostavio prvu radi druge. Dakle, nikada se ne ostavlja prva žena radi druge žene. Druga žena bude, ako ne funkcioniše, otjera se druga žena, a prva žena uvijek ostaje. Kako tako? Uh, ovo sad govorim isključivo na osnovu mojih e, mojih viđenja. Ne ja čula kod nekoga. Ne ne, uključena sam bila u ove e, brakove u živote ovih ljudi. Znači poznajem prvu ženu, poznajem drugu ženu, muškarca poznajem kroz njihove priče i kažem evo ovo što govorim. E, što se tiče bosanskih muslimana, svakako da ne bih e, preporučila poligamiju, zato što ne znaju nositi ni ovu prvu. Evo rekao dvojcu, dvojcu. E, znate Zukorlića Znate, za Korlića, tom čovjeku bi čovjek trebao dati 16, a ne samo četiri žene, ne znam koliko ih je imao. Kada čovjek zna da se nosi s tim, a kada nađete nekog sluntu koji ne može da se nosi sa prvom, ili slunto koji živi kod punice, a hoće drugu ženu, onda lijepo to treba postaviti ispred sebe i pošamarat ga fino ovaj, pa mu izbiti poligamiju iz glavi. Ja se osjeti promjene na meni. Stvarno bih voljela da ovu temu obradim do utančine, znači one, one najsitnije one detalje. Uh, podržavam poligamiju za muškarčine. Tako, muškarčine. Koji je obezvijedio ženi stan, posao, ga koji, koji je ovaj na <laughs> Rolex. <laughs> obezvijedio je sve i kaže meni je Bog dao da mogu da imam drugu ženu. I onda lijepo uzme sebi drugu ženu i drugoj ženi obezbijedi sve to. Ali ne djevici od 18 godina, nego ženi koja ima troje djeci iz prvog braka. Jeli? A, idemo dalje. E, što se tiče, jesmo li riješili pitanje propisa? Dakle, jesmo. Propis je, Bog je dozvolio, ali ja kao žena ne mogu da se pomirim s tim i teško se nosim s tim. Ali je dozvoljeno. Dakle, vodite ovaj računa o načinu izražavanja. Broj dva, poligamija u Bosni i Hercegovini. Znam samo za dva uspješna braka, poligamna. Ostale, ne znam gdje bih svrstala i ne znam kako bih ho karakterisala, ali svakako da ne bih, ne bih savjetovala ženama da budu druge žene u Bosni. Ne bih, sad, ne bih savjetovala ženama da budu druge u Bosni zato što taj čovjek ne zna da nosi poligamiju. Idemo sada na poligamiju uh, u arapskom svijetu. Ono što vi ne shvatate kada postavljate pitanja uh, jeste da u arapskom svijetu još uvijek, još uvijek uh, stoji taj moment da se žene između sebe. Žene se, a da, još jedna tematika. Uh, dozvoljeno je da se uzmu djeca od uh, brata i sestri. Dakle, djeca od brata i sestri. Mi to ne radimo i hvala Bogu da to ne radimo. Ono što rade u Saudiji tamo jeste da rade analize krvi, da vide da li će da li će imati problema potomstvo njihovo, dozvoljeno je, ali mi to ne bi trebali da radimo, jel tako? Pored toliko svijeta i pored toliko opcija nekih, kako crno ženiti tetića ili amidžića ili bratića ili ne znam, ne znam, prestrašno zvuči, jeli dozvoljeno jeste, nema priče. Znači, opet, niko vas ne pita za mišljenje. Šta vi mislite? Je li to dozvoljeno? Ma niko vas ne pita za vaše mišljenje. Ovo je propis. Ali isto tako, ovaj propis je nastao u vrijeme kada je mali broj muslimana bio. Dakle, nemaš koga da oženiš, nemaš koga da uzmeš za ženu. Kada ih je bilo stotinu, dvije stotine, tri stotine muslimana kako su primali islam, tako su smjeli da ožene svoga amidžića ili svoju amidžišnu. Ali onda kako je se islam širio, kako je postalo, postao, postajao sve veći broj muslimana, onda... Nema potrebe da se to tako radi. Kad sam na ovoj temi, muslimanu čovjeku je dozvoljeno da uzme ženu koja nije muslimanka, a ženi muslimanki nije dozvoljeno da se uda za muslimana zbog toga što je žena po, po prirodi potčinjena čovjeku i onda ona izlazi iz svoje vjere, ulazi u drugu vjeru. Što može, naravno, odrati, jer svi ćemo mi sami za sebe stati pred Boga. Ali govorim o propisu opet. Tako da, u Saudiji, oni, Rashid, meni kaže, ja imam sina od 8 godina i uh, već sa svojom ženom i sa svojom sestrom pregovaram o tome da nam se djeca uzmu. Sestra mu ima kćerku i oni pregovaraju o tome da se njihova djeca uzmu. Ne morate zamisliti moj šok i fuj, odvratno, prestrašno, ali... Oni odvajaju, oni Znate kad ljudi žive u vilama? Pa oni lijepo kada mu dođe sestra i to muškarci idu u svoje zapadno krilo a žene idu u svoje istočno krilo. Ne vide se očima. Dakle, potpuno različiti krila vila i žene su tamo, muškarci su tamo, djeca ne rastu skupa. Ona kad porasti i kad sta sada se uda i kad vidi tog svog Amiđića, ona njega nije vidjela od zadnji put kad je on imao 3-4 godine što se ne bi udala za njega. Za nju je on stranac, apsolutni. Neću o tome, dakle, ovo je sad neka tema od, od daleko, ali hoću da kažem. Njima, pa, toga je sad sve manje, ali, ali e, narasteš, rasteš i roditelj ti kaže, ženčiš rodcu od, od, od tetke k čerku ili od, ne znam, strine ili ne, ne, nemam pojma. Dakle, dovedu ti i kažu, nju ćeš da oženiš i ti oženiš onoga koga su ti oni doveli. Naučiš se da živiš s tim, s tom osobom. Prihvatiš da je to tako, da bi to ostalo u a, a, imetak, da bi ostalo u porodici, da to sad ne bi išlo negdje dalje. Još jedna stvar u arapskom svijetu. Udaš se, živiš, rodiš djecu, muš ti umre. Prva osoba koja ti se da za udaju jeste tvoj djevir. Dakle, djever je osoba koju porodica dođe i kaže izvoli imaš opciju da se udaš sad za njegovog brata, vjerojatno mlađeg, a, neoženjenog, da bi ostala u ovoj porodici, da bi djeca ostala u toj porodici, da ti sad ne ideš po svijetu. Imam opciju da se vratim svojim roditeljima, idem svojim roditeljima. Imam opciju da se udam ja odo, da se udam za nekog drugog, ti radi šta hoćeš. Ali prvo bitni. Plan za tebe jeste da se udaš za svoga djevera i da ostaneš u toj kući, i da ostaneš sa tom djecom i da jednostavno nastaviš svoj život uh, na, sa tom postavom. Djever ti nije ništa. Dakle, evo i ovo je sad tematika. Žene kada me pitaju tamo pred kim svijem da budem ovaj, otkrivena, ni slučajno ne smiješ da budeš otkrivena pred svojim djeverom. Dakle, brat tvoga muža je tebi ništa apsolutno. Uh, <clears throat> dalje, uh, oni, dakle, su u brakovima, uglavnom, na koje su, neću reći natjerani. Ti se navikneš s tim kako to ide, ti se, ti se navikneš na tu ideju, ej, tvoja žena je ta i taj, to je to. Za koga, koga ti žel... a ja ću ženit, ne znam, Sabinu, opet Sabina, <laughs> ovaj <ću> ženit <laughs> ja ću ženit Sabinu, i to je to, rasteš kad dođe vrijeme, ej, jel vrijeme da se ženiš, jest, ok, zabava, parti, vidiš, i to je to. Danas već oni imaju telefone, već oni imaju Instagrame, već je to drugačije, ja sam se raspitivala malo Ova, i pitala kako to voda i oni kažu upoznamo poznamo momke ne znam kako poznaju nešto Wi-Fi, upali bluetooth povežu pošto ne razumijem te, ovaj, terminologiju ni tehnologiju to sam pitala djevojke prije možda dvije tri godine kada sam vo vozala arape kako se upoznaju s momcima, one kažu recimo izađu u, u city centar, tržni centar, sjede u pali bluetooth i nešto pop, koje sve online i ono povežu se nekako, nađu se na društvenim mrežama, <coughs> komuniciraju, svide se jedno drugom i onda on sa svojim ocem dođe kod njenog oca kao čuo sam da imaš kćerku. <coughs> ja i Halima smo same, ona me doziva, nadam se da je ovaj... Ne čujete, ali ako je čujete šta ću vam ja, ja sam danas da snimam. I odmah da vam kažem sada, dok me drži ovo raspoloženje, najvjerojatnije ću nastaviti da snimim i drugi i treći video, tako da imam slobodnu sedmicu čitavu. Uh, mrsko mi se odazvati. Dorčkovala je, sve ok. Čak je dobila telefon u ruke, samo da me pusti da snimam. Nešto hoće, nešto je zezno, sigurno. Uh, dakle, ovaj video će da naljuti mnogi, ali šta ću vam ja, ovaj, zaista, zaista uh, idemo zvati stvari pravim imenom. Dakle, kod Arapa, poli, poli, poligamija, idemo prvo, brakovi su dakle uglavnom dogovoreni. Ne mora to biti, može biti, pošto su oni krenuli na fakultete i žene su dobile slobodu da idu na fakultete, moguće da su se i upoznali, da su se zaljubili i tako dalje. Oni koji imaju uglavnom smješteno, dakle, eh, moj taj, jel, Rašid, moj bivši muž, je oženio od sestre kćerku, od eh, sestre, od, od tetke kćerku. Kad sam ga pitala kako si upoznao svoju ženu, pošto on je studirao u Americi, I pošto ja sam ga pitala kako si upoznao ženu, a on mi je rekao, jedan dan nakon predavanja sjedio sam u obližnom kafeu i pio sam kolu, bukvalno ovako, i pio sam kolu kad je ona ušla na vrata i tu smo se, uno, svidjela mi je se i ovo, ja sam joj prišao, tako malo smo pričali, dogovorili brak, ja sam ono, mm -hmm. kad sam on počeo smijat, onda sam shvatila da me provaljuje, znate ono kad ja ne kontam rekao, ona je od moje tetke čerka, dogovorili su nam brak kad smo imali, ne znam, 90 godina i, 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 i tu je to. Došlo vrijeme da se ženim i samo mi je doveli. Mislim, tetka mi je dovela. A onda vama ovaj je pričao kao koje su, ja, ja sam ja zgrožena, rekao mi je koje su prednosti tog braka. Na primjer, kada on prvi put bio, uh, posvađao se sa, sa, svojom ženom, a bio kao, nije bio u pravu, došla je tetka i pukla ga ono kao, ja ti prala, ja se izvinjavam. <laughs> Ovo ću morate editovat. Neću. Ja sam te prala. Ja sam te prala, a ti se tako ponašaš. I kao tetka ga naružila i on je ono kao malo smirio, spustio lopticu na zemlju i tetka ih izmirila. Uh, ne znam kako ću editovati ovaj vam dio. Ja stvarno izvinjavam vam, ali nalet ovog govora. <laughs> Izletila mi je. Um, dakle, to je meni pokušao neke prednosti tih, tih momenata. Nikako ne prihvatam. Dakle, Jel dozvoljeno? Jeste. Ja nikad u životu, znači, ne, ne mogu prihvatiti i ne prihvatam. Evo, evo ovako. Um, dakle, nadam se da ste shvatili pojentu koje su stvari dozvoljene, ali, ali nama ne odgovaraju i mi ih nećemo spravesti u dijelo. To je to. Jednostavno, kratko jasno. E, što se tiče sada, mene i moga, moga braka poligamnog. Tebi je muž doveo drugu ženu natjerana se na neku vrstu poligamije. Ja molim Boga da je moj muž tadašnji, dakle Dželalija, odmah kada se zaljubio sa svojom djevojkom, sadašnjom ženom, otišao kod hođe da, da ih je vjenčao i da je on bio u poligamnom braku i da to ne bude prevara. Kao klasična prevara, on prevario, ostavio ženu i prevario je. Molim Allaha da je to uradio radi sebe i radi moje djece, da je to uradio na halal, ispravan i dozvoljen način. To je broj jedan. Dru broj dva, on uopšte nije ušao u poligamni brak. On je ostavio svoju ženu i otišao sa drugom ženom. To je to, on nije bio u poligamiji. Ja jesam, zato što sam morala biti njegova žena dok ne rodim to dijete. Bila je poligamija kako na papirima, na papiru. Zove se poligamija zato što on ima pravo na dvije žene. Dakle jedna nije razvedena. Uh, tu sam ja sad stvarla, stvarla, taj moment dijeljenja čovjeka kojeg voliš najviše na svijetu sa nekom drugom ženom. Stvariš to, prihvatiš i kažeš ne, ne kažem da je ok, ali prihvatiš. A, ta žena, njegova, apsolutno nije kriva, ni zašto osim možda što se nije raspitala kakva je situacija ovamo, ali dakle ona nije kriva, kriv je isključivo on za način na koji je odradio stvar. Dakle, čisto transparentno, ne volim te. Nikad ti se vratit neću, želim razvod braka. Pa mi taj čovjek da je se meni pojavio tako i rekao, vidi, nikad ti se vratit neću, to je to. Završimo mu brak i selam alikum. No, međutim, među uh, on meni govori da će se vratiti kad riješimo probleme, ja ću doći tu i tako bla bla bla. Odo sad na, na daleko i na široko. Uh, Momenat kada ja razgovaram sa mužem, da uđem u poligamni brak, da budem druga žena, jednom arapu, znajući historijati, znajući kakva je situacija kod njih. E, ovo nisam pisala u knjizi. Ovo me nisam pisala u knjizi. Ovo me nisam govorila, ali evo želim, ne da se opravdam, želim da kažem koja je to moja perspektiva i kako to ja sad ulazim u brak. Broj 1. Ulazim u brak u kome kažem ne, nećeš me voditi tamo. Da, da, da budem sto, sto posto tvoja da budem konstantno uz tebe ne ja sam u bosni ti si tamo kako ja ogrožavam taj njen brak da ogrožavam prvi brok, brak nikako broj dva ja poznajem samu sebe i znam da nikada ne bih tražila od čovjeka ostavi tu svoju ženu dođi da živiš sa mnom što bi jer ajmo ponovo sada ja govorim lično o sebi da mi je to cilj, da mi je to plan. Prvo, ne bih se udala za čovjeka koji je 17 godina stariji od mene. Udala bi se za možda nekog mlađeg ili, ili, ili bogatijeg. <laughs> ili ne znam. Dakle, a, znam sebe i znam da mi nije to cilj. Da mi je došao i rekao vidi moja žena zna za naš brak i želi razvod braka od mene ukoliko tebe ne ostavim. Ok, ostavljaš me. Ostavljaš me, nema tu priče. Dakle, moj cilj nije da rastavim čovjeka od žene. To je to. Iš jedan maleni detalj, u našem braku. On se više bojao svoje majke, već svoje žene. Dakle on je krio više ovaj svoj brak od svoje mame koja živi s njim, već od svoje žene. I kada je išao od mene u, u hotelu u Hollywoodu i ne znam gdje je išao ne banje terme i tako to, išao je da slika mami, mami. To se znači on bi možda i rekao, e, ovaj, žena to, ne, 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 mam je se bojao. Selam. Alikum selam, gdje Da vidimo što je s pefonom. Pauzice. E sad da ne znam dok sam došla, e, želim da raz, razjasnimo e, u vjeri, u islamu, pitanje namjere. Znači, sjednete u auto, imate ispred sebe čovjeka, dodate gas od sve snage da ga ubijete. I dodate gas i ubijete čovjeka. Sjednete u auto. Ovo se vrlo lako može povezati s nama ženama. Sjednete u auto. Želite ići u rikvrc. Ali slučajno ste ubacili u prvu. Dodate glas, udarite čovjeka ispred tebe, sebe i ubijete ga. Jeste li isti? Je li ista prva i druga osoba? Ne, nije. Hoće li isto odgovarati? Ne, neće. Ova ide s namjerom da čovjeka. Ova ne ide s namjerom, ova je mislila ići nazad. Kod mog gospodara se djela sude sprem namjere. Ja sam zamislila da idem tako, pa se odigralo drugačije. Koliko puta vam se desilo da poželite uraditi dobro nekome i uradite vi ono što mislite da trebate uraditi, a ono ispadne, ispadnete najgori. Je li vam se to dešavalo? Jeste. Da li ste vi u stvari najgori? Vi znate svoju namjeru. Vi znate šta ste vi u stvari htjeli da postignete. I sudit će vam se spram te vaše namjere. Kada sam ja ulazila u svoj poligamni brak, moja namjera nije bila da rastim čovjeka od žene. Moja namjera nije bila da uh, njega dovučem ovamo, ili da ja idem tamo, ili da ja budem neka nasljednica, ili da ja budem poznata ministrova žena, ili ne znam ti šta. Moja namjera je bila da napunim frižider svoje djeci. Bukvalno bukvalno. Da moje dijete kad otvori frižider, da ima... Uh, šta da jede? Iz tog braka sam izašla sa sušilicom. Za veš. I sa uglom. Evo. I uglom od 350 maraka i zezama. Uh, dakle, moj nijet je taj. E sad, mogu li se poraditi ja sa ženom Đalalinom? Dakle, opet ponavljam, žena Dželalina nije kriva. Ona je ušla u brak sa čovjekom koji tvrdi da nema nikakve veze s onom tamo ženom, da je ona trudna s nekim tamo da to nije njegovo dijete i da jednostavno se nju nikada neće vratiti s obzirom na to da su sve vrijeme mogli provoditi skupo o nju i jasno i bilo da on ne ide toj ženi. Dakle, iz njene perspektive ona je ušla u taj neki brak uh, vjerujući čovjeku da je ona jedna jedina, ne znajući da se on koja je vivao u životu svoje djece, hajde tako kažem. Može li se porediti žena koja vidi čovjeka i koja zna da je on oženjena? Idemo, nećemo sada pričati o poligamiji. Hajmo sada pričati o nečemu. Dakle, nas boli poligamija zato što je to vjera i što je to u vjeri legalno. E, hajdemo sada pričati, sad ćemo uključiti i druge vjere. Hajdemo sada pričati ilegalno. legalno. Dođe žena i vidi čovjeka i on se njoj svidi. A on oženjen, a nju boli čošak. I ona se upušta u aferu. Evo žena je slabodna. I ona se upušta u vezu s njim. Pa se zaljubi, pa zavoli, pa želi tog čovjeka za sebe. Je li isto ovo moje i to tamo? Ponavljam, ne pravdam se. Apsolutno me nije briga šta će misliti osoba sada koja ovo gleda. Dakle, savršeno mene zanima jer e, ja znam u mojoj vjeri da je ovo dozvoljeno. To je broj jedan. Broj dva, ja znam što ja nosim ovdje i kako se ja osjećam po tom pitanju. Jesam li ja imala neku lošu i zlobnu namjeru? Završeno. Ne možete vi meni nametnuti sada ti si išla s ciljem tim i tim. Naprimjer, moj suprug i ja, naša, mi se nismo vjenčali u opštini. Nemojte me pitati što lijeni smo i mrsko nam je. Mi smo otišli, uzeli papire kad smo mi vidjeli što nama sve treba od papirologije. Mi smo odustali od toga i sada mi smo vjenčani samo šarijatski. I to smo vjenčani tako što su tu, što je to bio jedan čovjek. Tu je bila moja sestra, moj zet, moj ses, sestrići, dakle moji mahremi. Ovaj, o, o, obavili smo to vjersko šarijatsko vjenčanje. Ja sam dobila dijete u tom braku. Šta je ono? Vam bračno. Jel je li ono vam dijete? Boga mi nije. Ma boga mi nije. Pa meni možete vi 24 kroz 7 pričati da je ovo vam dijete. Ono nije vam Dakle, ono je dijete iz legalnog braka. Legalni brak je kod onog gore. To je jedino što je bitno. Dobro, sad u stvari po zakonu, jel da je po zakonu u bosanskom tri godine zajednice, eto molim vas kakvi smo društvo, znači ne moraš se ni vjenčat, živiš tri godine s nekim, postaješ bračna zajednica. Dakle, ne može me ubijediti neko da je nešto loše kada je ono s moje vjerske strane dozvoljeno. Dakle, moje vjerske strane je dozvoljeno kada je ono s moje vjerske strane ispravno. E, to je broj 1. Broj dva, ja poznajem sebe, poznajem ono što ja nosim u prsima i znam da je i taj dio i da je taj moment potkrepljen sa onim ja sam okej, okay. I to je to. To što neke osobe ne mogu ovo da stvari, meni je stvarno žao i stvarno mi je žao, neću vam dati prostora da iznosite sad tu svoju neku, uh, ovaj, uh, ja se ne slažem s tim. I vidite, znate šta, ja se ne slažem s tim da se ljudi uh, koji nisu baš u vjeri kurvaju. Ajmo sad, ajmo obrujati, ja želim sad ovome da pričam. Ja želim da pričamo o tome koliko ljudi izvrću gdje šta stignu dok je kod kuće jedna lijepa ženica sjedi i čeka i vijena je svome suprugu. Ja se ne slažem sa ženama koje izvrne kako ko stigne zato što one imaju kod kuće nekog finog mužića koji ne vodi računa o, o, o kud mu žena hoda, šta radi, kako hodi, ho, kako šta radi, kako radi, posao, ide na poslovna putovanja, izlazi i onda ona tako naleti, znate. Znate li da je statistika da žene više varaju muškarce nego muškarci žene? Samo što, se ne, zato, samo što to žene ne zovu prevarom, već zovu eh, muž više ne ispunjava moje potrebe. I onda se one upuštaju u eh, afere. Eh, kako ona kaže, ne podržavam poligamiju i ne treba mi, i ne treba mi, ovaj, muž, ne podržavam brak, apsolutno, jer ja svoje potrebe ispunjavam gdje stignem. E takvi ispunjavaju svoje potrebe gdje stignu. Ona vidi muža, piki raga, muža, ja, čovjeka, pikiraga, aha, on se njoj sviđa, obavi sve to što treba da obavi, koristi dokle god joj odgovara, dokle god joj imponu i onda odbaci kako treba. Ja želim da o ovoj pojavi pričamo, zato što je ova pojava, na svakom čošku ove kuće, a poligamija, pa pf, ponegdje. Ponegdje. Samo što smo sada na mom kanalu, samo što smo sada na mojoj hađarinoj temi i to jeste tema. Kaže žena uh, uh, u poruci, ovo dakle nije komentar, ovo je u poruci. Nešto, stavila si svoj život javno i ja hoću da komentaršim. Ne, ne, ne. E neš, sreća, neš. Nećeš komentarisati. Ovo je moja kuća, vi ste ušli u nju, slušate moju priču i opet da se sada ja ne ponavljam, imate pravila ponašanja i to je to. Vi imate pravila ponašanja, vi se ne držite, ali zato imaju moja tri, četiri moderatora koja vas vrate na tračnice, odnosno izbace vas. <laughs> Imam četiri izbacivača koji će vas vratiti uh, tamo negdje gdje te vi vjerovatno ostavljate komentare, ali ih niko ne vidi. Šta ću vam ja napraviti novi kanal? I pretplatite se, nemojte se zaboraviti pretplatiti. E, dakle, razjasnili smo pitanje poligamije. Iz moje perspektive poligamija je... A, a, vidite nešto. Hajmo sad, Iš' jedan moment, ovaj nisam rekla. Prvo, prošli video kada sam snimila, energija mi je bila nula. Iz razloga, evo iz ovog razloga, dakle nisam dobro. Još uvijek nisam dobro. Da li mi ovo? Još uvijek nisam dobro. Još uvijek sam, ovaj, uh, jutro sam, opet sam, jutro sam opet plakala. Mislim, plačem svaki dan, ali jutro sam posebno ovaj nešto uh, loše bila, ali zaista ne postoji ništa. O, oh, se. Zaista ne postoji ništa što ja ne mogu. Ja pričam, hvala Allahu, i spominjem, ne znam ko me prati na Instagramu, dakle, Palestina je uvijek u, u mome govoru, ali konkretno, konkretno ja ne mogu ništa da uradim. Dakle, ono mi vedri i oblači u toku dana, za raspoloženje. Jutro sam otplakala, plakala, otplakala i ok, da, ja moram dalje. Evo, ja moram dalje. I idemo dalje s onim što su moje obaveze i što su, što je, što je, evo, ovo je moja obaveza, jel svakako. E, tako da, kada sam prošli video snimala, nikako mi energija nije bila, bila sam jako loše, zba, baš zbog Palestini. Ali, ovaj, e, i generalno sama tematika je, toliko mi je mučno, toliko mi je mučno pričati o njemu, vidi se, osjeti se. Također sam toliko smušena, bilo u jednom trenutku spominjem Halimu. Ne, nije Halima spavala sa mnom, Nadja je spavala sa mnom, ali eto, nadam se da, da, mi, da ne mislite da lažem da je Halima sa mnom spavala prije 12 godina. Ovaj, dakle, bila sam totalno ne, ne, ne neskoncentrisana. Iz tog razloga sam zaboravila spomenuti dodati još jedan maleni detalj kada sam ja rekla mužu, dakle, prije nego što sam tražila razlog, prije nego što sam tražila razlog, rekla sam vodi me sebi. I kada on se vadi, i kaže da ne može, rekao mi je život u Kuvajtu je skup. Ja mu kažem, jogurt i riža su skupi. I on kaže da. I onda ja kažem, e, to je to je bio taj život u Kuvajtu je skup. A život u Kuvajtu u tom periodu, dakle znate, ja mislim da sam spominjala, plaćene režije sve imaju do 500 maraka da se oda se podmire te godine, baš te godine je bilo nešto, dakle gorivo ne plaćaju, ništa ne plaćaju, platu imaju onako. Um, još jedna stvar u koju ja želim da kažem. Da li bih ja uh, podržala poligamiju uh, žene Bosanke za Arapa? Prije bih podržala poligamiju žene Bosanke za Arapa, već to bih podržala poligamiju žene Bosanke za, uh, za Bosanca. Uh, s tim da bi svakoj ženi, i evo poziv, za sve žene koje imaju opciju da se udaju za Arapa. Molim vas, javite mi se. Molim vas, javite mi se. Samo da vam dam par savjeta za uspješan brak. Dakle, za uspješan brak. Nažalost, imam debelo iskustvo. <laughs> to ćete vidjeti u narednom videu. Imam debelo iskustvo sa udajom za Arapa. Arape. Tako da, da dozvolila bih svojoj kćerki da se uda za Arapa. Ja bih dozvolila svojoj kćerki da bude u poligamnom braku. Dakle, ono su ima priliku da bude, u, djevojka ima priliku da bude u poligamnom braku, što da ne. Što da ne, jer jel ti odgovara ta postava? Odgovara super. Meni je ta postava odgovarala zato što uh, sama sam sa troj djece. Uh, djeca su vezana za mene, znači čuvaju me za suknju. Nadja da i kako, može ona mi još ne bi pustila suknju. Uh, imati muža uh, na način na kako ga danas imam. Dakle, sa svojim uratom volim da provodim vrijeme. Volim da smo non stop skupa. I mi smo non stop skupa. On treba u poštu, ja idem sa njim. Ja trebam ovamo u shopping, on mora ići sa mnom. Dakle, šta god mi idemo skupa i volimo da smo skupa. Dakle, djeca su po strani. Djeca su u školi, vrate se iz škole, on dolazi iz posla i mi smo svi tu skupa i onda nas dvoje idemo za nekim svojim obavezama. Ovo moja djeca ne bi mogla podnijeti u godinama od dvije, četiri i šest. Ova postava, ovaj način života, moja djeca baš i ne bi mogla i smatram da ne bi bilo dobro za, za, za njih. Možda ovakav čovjek kao što je Murat bi, ali Murat je za ovo vrijeme. Sve Allah poreda stvari u njihovo pravo vrijeme. Dakle, Murat u to vrijeme ne bi bio Murat. Ovaj, um, ja bi svakako savjetovala za osobe. Evo, nedavno sam čula, nedavno, podavno sam čula za slučaj djevojka, djevojka, Hafiza, se udaje za čovjeka koji je oženjen, dakle ima i ženu i djecu, i pa ta prva žena kaže da je o ženi, želim. Uh, zašto? Djevojka Hafiza da se udaje da bude druga žena. Osobe koje uče hips, njima treba puno vremena za obnavljanje. Za obnavljanje tog Kur'ana. Uh, ja mislim, mislim, ne znam, pošto nisam završila hivs, čitav kur, an naučiti na pamet, da ovaj, zaista to traži, iziskuje puno vremena tu obnavljanje. I njoj odgovara da bude druga žena. Da svoga muža vidi svaki drugi dan, ili zavisi kako se dogovori. Neki budu dva dana kod jedne, neki dva dana kod druge, ili nije bitno. Dakle, njoj ta postava odgovara. Meni je odgovarala postava, znate ono futbalu kao ja se razumijem nešto, da budem druga žena, da muž bude tu jedno određeno vrijeme i da ga onda nema da se ja mogu posvetiti djeci. A da budem udata, da imam muža. Uh, tako da svakome kome odgovara, evo ovo. Uh, ili se odlučuje da želi da bude dio uh, poligamnog braka, ja vas molim, evo Bosna, da se uda za bosance kao druga ili kao za Bosa za arapa kao druga, treća, četvrta. Molim vas javite mi se. Prije udaje. Poslije udaje im se nemojte javljati. Ako ste se već udali, nemojte mi se javljati jer ste već vjerojatno zeznuli sve. <laughs> već ste sigurno zeznuli sve. Ali, ako razmišljate i želite da se udate za... Imate nekoga tamo, želite da se udate, želite savjet koji ćete poslušat. Nemojte mi se javljati tako već znate da, da, da me nećete poslušati Ništa mi gore, nema nego se posvetiti nekome. Uh, davati savjete, usmjeravati. To, to. I onda vidiš on opet onim svojim putem ide i ti... Gdje bila hađera? Nigdje. Šta si radila? Trubla. Jezik opucala, kako kažu, da, da usmjeriš nekoga, da mu kažeš, hej, ovim putem trebaš da ideš. Čovječe, boži, nije, nije. Uh, nije u redu. Nije u redu. Ali, nema veze. Uh, otišla sam malo nadugo i široko, Otišla sam na, na, na sve strane. Uh, moment jedan moment koji isto nisam spomenula. U stvari to ću u videu kada budem, kada budem snimala dakle, nastavak svoje priče. Ovo je čisto bilo jedan, jedan maleni razgraničavanje razgraničavanje, dakle, mog života tog do tada i sada ide neki novi drugačiji život. Čisto želim da izađemo na čistac sa ovom poligamijom, da, da se razumije, dakle, žao mi je ako ste pratilac, ako volite biti na ovom kanalu i ako ne možete prihvatiti činjenicu da je poligamija dozvoljena, pa vi ono, wow, feminizam i renesansa. I onda ostavite ružan komentar, žao mi ako vas budemo morali ukinuti, nego jednostavno se ovdje radi o, evo, nadam se, ja se iskreno nadam da sam objasnila na najbolji mogući način, dakle, propis je, ok, dozvoljena, ali ja ga ne podržavam, ja ne mogu, ja ne mogu da, da sprovedem taj uh, propis, ne, podržavam, mi ovo ne možemo potrebiti. Dakle, ja ne mogu, meni je to teško za prihvatiti i ok, to je u redu. Ali, ja ne podržavam, dakle, pogotovo ne možemo kada, ja ne podržavam, ja nisam za ovo, meni to nije u redu, niko te ne pita. Dakle, niko te ne pita za tvoje mišljenje, zadrži ga za sebe, nego jednostavno, samo se malo poigraj sa riječima i to je to. Uh, Biće sve ok. Uh, ja odo sad da se presvučem, da vama izgleda kao to da je to neki drugi dan da se presvučem i da a, vam snimim odmah nastavak koji ću nevjerojatnije pustiti sutra. Što da ne? A možda i danas? Što da ne? Što ja ne bi vama pustila dva, dva videa u jednom danu? Šalim se, ipak neću. Sutra ću nevjerojatnije. Toliko od mene za ovaj put. E, neka je na vas. Boži mir i Boži blagoslov. I eselamu alijekum. Verahmetullahi. Veberekatuh.